Kako je gospodarska situacija u gradu Kninu? Situacija je trenutna dosta loša, ne samo u Kninu, nego praktično u cijeloj županiji pa i u cijeloj državi. Vidimo da još uvijek izlazimo iz one gospodarske krize, globalne gospodarske krize koja je pogodila praktično cijeli svijet. Nažalost, ta kriza je ostavila veliki trag na gospodarstvu grada Knina. Na nama je sad da potaknemo trenutne poduzetnike na investiranje, na ulaganje, razvijanje i da privučemo nove poduzetnike koji će doći ovdje na području grada Knina, otvoriti svoje poduzetničke poduhvate i zaposliti lokalno stanovništvo. Na koji način grad Knin pomaže poduzetnicima? Pa, mi smo na nekoliko načina pokušali animirati naše lokalne poduzetnike da se više angažiraju gospodarski. Povećali smo potpore, gradske potpore koje nisu nešto velike i one prijašnje nisu bile su jako male i ukupan iznos je bio jako mal i nije bio niti iskorištavan. Svake godine nisu iskorištavani. Pa smo išli na dva načina. Jedan način je da smo poduplali ukupno raspoloživa sredstva odmah u prvom proračunu prošle godine. Ukupno raspoloživa sredstva za poticanje malih poduzetnika ovdje u Kninu i to kroz dvije grane. Jedna je razvoj gospodarstva općenito, a drugo je sama poljoprivreda, razvoj poljoprivredne proizvodnje koja je ovdje značajna. I druga stvar je da smo pojednostavili procedure, odnosno proširili spektar mogućih prijavitelja za te potpore koje grad daje. Tu se ne radi o značajnim sredstvima, ali ipak je poduzetnici koji koriste te potpore kažu da im ipak dobro dođe. Druga, vrlo puno značajnija mjera, odnosno mogućnost koju naši kninski poduzetnici imaju je jedna grant shema koja je namijenjena gradu Kninu kroz program integrirane fizičke, socijalne i gospodarske regeneracije ratom pogođenih područja, gdje kroz taj program je grad Knin odabran kao jedna od 5 jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj u koju se ulažu značajna sredstva, europska sredstva za razvoj. Od tih značajnih sredstava jedan, moramo reći, značajan fond je baš namijenjen kao grant sheme za poduzetnike, lokalne poduzetnike. Radi se o 22 milijuna i 250 tisuća kuna gdje poduzetnici mogu kroz svoje projektne prijave dobiti bespovratno kroz dvije vrste potpora. De minimis potpore mogu dobiti do 500 tisuća kuna ili državne potpore do 3 milijuna kuna po projektu. I tu radi se o značajnim sredstvima i očekujemo da će ta mjera značajno doprinijeti razvoju poduzetništva ovdje u Kninu. Na svoj optimizam temeljimo na tome da već u prvih 20 dana od kad je otvoren natječaj je zaprimljeno od strane Ministarstva regionalnog razvoja koje je voditelj projekta programa tog, zaprimljeno je 33 projektne prijave ukupne vrijednosti 12 milijuna kuna. Znači već više od samo 20 dana, prvih 20 dana je podnešeno projektnih prijava više od pola sredstava koja su ukupno na raspolaganju za poduzetnike grada Knina. Sam natječaj javni poziv ide preko Ministarstva regionalnog razvoja, ali poznavajući poduzetnike, lokalne poduzetnike i dobar dio tih prijavitelja je meni se osobno javio ovdje u gradsku upravu, bilo meni ili gradonačelniku nekom drugom iz gradske uprave, tako da možemo prilično precizno reći da se radi o djelatnostima poljoprivrede, usluga, različite proizvodnje ili da su vezani uz turizam.